U svijetu mašte stvari nekad idu baš onako kako smo zamislili. Oh no. Jer čarolija zna biti nepredvidljiva. Bar na jedan dan. Izbrišite granicu između mašte i stvarnosti i uživajte u čaroliji. Disney dan. Danas na RTL-u. Danas kao uspješan odvjetnik on nema vremena za obitelj i zato se pojavio slučaj koji će ga totalno promijeniti. Pasja sudbina. Danas u 14:30. Disney dan na RTL-u. All right, I'm a dog. Večeras. Vrlo zapetljana priča u 20 sati. Priča za laku noć u 22 sata.